Danas ćemo se dotaknut priznavanja grijeha, ispovjedi grijeha, pokajanja u onih ovdje žena koje svjesno krše božanski red ljubavi, tako da nisu podložne Kristu i nisu podložne mužu, što je njihova zakonita pozicija u braku. Ljudi to preolako shvaćaju. Znate, to je grijeh. Grijeh, ako ga ne spoznaš, priznaš, pokaješ se, sjeda jako teško na račun. Ovrha za grijeh je da molitve nisu uslišene onima koji krše volju Božju. Ivan 9.31 kaže, mi znamo da Bog ne uslišava one koji su u grijehu, koji ne vrše njegovu volju. No, ja sam donio danas sa sobom izvornu zabilješku. Htio bih vas podsjetiti da je razlog za ovaj seminar, neka me proturječe, što je nastavak seminara Evanđelje za žene, ali ovdje kroz poslušnost ili neposlušnost, htio bih vas podsjetiti da je razlog za seminar objava. Objava. E sad, ako je to objava, to znači uplivo dozgo. I to se mora očitovati u vama i među nama kao veći upliv svjetla, snage, promjena i naravno skok i napredak u odnosu i u životu. I mi već imamo svjedočanstva na temu i promjene, tome u potvrdu. To mi se dosta bitno čini, pa evo ja ponovo naglašavam. Dakle, promatrajući u međuodnosu sa svojom ženom, tamo gdje je ona van reda po ovom pitanju. To ne znači da je svugdje van reda, ili da se mi ne volimo, ili da ona ne radi na sebe, kao inače mi sinovi ljudski, znate, mi smo prilično u sličnoj situaciji, muško ili žensko, ali ja smatram ovu specifičnu zakonitost vrlo važno, kao što ste već čuli. Dakle, promatrajući kako se situacija razvija zakonito i uočavajući problem koji njoj izmiče, ja sam počeo primati. Sad ja znam da u pismu piše 1. Korinčanima 14.33, to je sporni dio Svetog pisma, kao i u svim crkvama svetih, žene na sastancima neka šute, neka budu podložne, ako ih što zanima, neka doma pita muževe, jer Bog nije Bog nereda, nego Bog reda ili mira. No, ovo se konkretno ne odnosi na žene muževa na sastancima, ali svejedno sam ja počeo primat preko neka šuti. A pri tome ne mislim da žena šuti, nego da utihne dok muž govori. To se skoro nikad ne događa. I to je grijeh. E sad, tu se radi ozbiljna šteta. I sad ja mogu zamrznuti taj kadar i izvaditi ga i napraviti film. Ali to nije jedini kadar našeg bračnog i života inače, ali je vrlo važan kadar. Stoga molim da uočite da mi ovdje ne govorimo o cjelokupnom odnosu, mi ovdje ne govorimo da su žene bića koja su neravnopravna, jer je to neistinito. Imamo istu milost, 1. Petrova čuvena, 7. stih 3. poglavlja. One su u Kristu jedan duh kao i mi, sa gospodarom, ako prion uz njega, 1. Korinčanima 6.17, obukle su Krista kao i mi, ako su vjernice, stoga nema muško i žensko, Galačanima 3.27 i 28. Isti duh se može izliti, treba na njih i na nas, logično, i mogu govoriti, prorokovati, naučavati sve u duhu, mi sad ne govorimo o tome. Ono što ja govorim jest kad muž nešto govori, a govori jer nešto želi napraviti, a nešto želi napraviti jer ima inicijativu koja mu je dana odozgo, žena mora utihnuti. One to skoro nikad ne rade.
Razlog zašto to one nikad ne rade je prekrasno otkriven u 34. poglavlju prve knjige Duhovnog sunca, kako je to primio Jakob Lorber u svoje pero, za kojeg objava 8909 kaže da je uistinu ostavio svijetu vrstu znanja koje ga čini najvećim vidiocem i prorokom. I napomena za ovaj tekst za danas opet jest da vi morate razumjeti da je to riječ Božja. Ovo što vam ja stalno izdvajam iz te objave je kao da vam čitam Mateja 6.33. Vi morate razumjeti da je to zakon Božji, da je to riječ Božja. Kad on govori, tako je i s muškarcem u 8. odlomku, koji ima ženu željnu moći i želi se umetnuti u sve. Vi morate pristupiti tome kao da je riječ Božja. Mislim, ne morate ako ne mislite da je riječ Božja, ali kao mislite. Dakle, vi morate pristupiti tome sa najvećom ozbiljnošću, jer ovo je istina. Ovo razotkriva žene kao ozbiljne griješnice u najvažnijem odnosu na zemlji. Vjerujte mi, dobar broj njih će završiti u paklu, jer to je pakao, kako smo i naučili na seminaru Evanđelja za žene. Žudnja za vlašću je pakao, a ona se izražava direktno, jasno, nedvojbeno u odnosu gdje nema skrivanja, a to je odnos sa mužem. I sve drugo pretvaranje i aktivnosti su u stvari privid. Stoga ja hoću da vi ovo uzmete ozbiljno kao riječ Božju. Dakle, ovo je riječ Božja, ko Matej 6.33, ko Matej 6.24, ko Matej 11.12, ko Matej 18.36 iz knjižice 68, što su Isusove riječi jedan. Znate, nitko ne može služiti dvojici gospodara i mi to ozbiljno svaćamo. Tako je i s muškarcem koji ima ženu željnu moći i želi se umetnuti u sve. Što ona čini? Sve dok ovaj ili onaj muškarac ima dobru namjeru. Dakle, ja ovdje nikad ne govorim o muškarcima koji imaju lošu namjeru. Stoga ih ne morate spominjati. To nije seminar o muškarcima koji imaju lošu namjeru i dobrim ženama koje ga žele ispraviti. Ne, ovo je seminar o muškarcima koji nisu savršene, ali nemaju loše namjere. I ženama griješnicama, žednima i u žudnji za vlašću, koje se žele umetnuti sve, koje će završiti u paklu s tom žudnjom, jer to je pakao, kao što smo sad i naučili na zadnjem predavanju, opet kroz biskup Martina. Sve dok ovaj ili onaj muškarac ima dobru namjeru i njegovo je srce sklono boljem putu. Dakle, ovdje ne govorimo o onim muškarcima koji tuku svoje žene, koji su pijane cijeli dan, imaju tri ljubavnice. Ja bar ne znam ni jednog ovdje u grupi. Znate, a ni u zajednicama. Ne, ovdje govorimo samo o nesavršenim muškarcima koji se trude pod mojim vodstvom biti savršeni poput Isusa i koji imaju dobre namjere. I u odnosu na njih sve su takve žene griješnice i danas ćemo ih posebno prozvat da bi se trebale pokajati. Da im kojim slučajem ne bi sjela ovrha na račun, a to je da im molitve neće proći. Znate, grijeh je ozbiljna stvar. U Izaji 59 stihovi 1 i 2 kaže da nas odvaja od Boga i da nas ne čuje. Naši grijesi su napravili jaz između nas i njega. A pogotovo ako svoje voljno griješe. Znate, ako svoje voljno griješi, Hebrejima 10:26, 27, 28, 29, 30. Nema više žrtve za grijehe jer gaziš Sina Božjega. Znate. Znači, kad ja proglasim istinu i ti se slažeš i onda ponovo griješiš bez pokajničkog srca, ti dublje propadaš u pakao. Stoga ja cijenim da je ozbiljno. A ja, evo, smatram sebe da sam iznimno u ljubavnom nastojanju.
Sve dok ova ili onaj muškarac ima dobru namjeru i njegovo je srce sklonije boljem putu, njegova ga žena zna spriječiti svojom žudnjom za moći i pokazuje mu drugi put. I to je dostupno provjeri. Toliko su žene uglavnom opsjednute da si ne može pomoći. Znate, i sad je ovaj seminar kako si žena može pomoći da si pomogne. Jer je vrag zel dok je takva. Kako mu ona pokazuje drugi put? Što god on krene činiti ili govoriti, ona kaže ne to, ne tako, ne toliko, ne tad i ne tamo. Tako ćemo je razotkriti. Nismo li mi blagoslovljeni što znamo da je 34. poglavlje Duhovnog sunca prva knjiga, 8. odlomak kao i 13. i 14. riječ Božja. Jel imamo sliku i to? Ok. Stoga promatrajući svoju ženu, a ja znam da je to zakonito za pala bića, i nisam ni najmanje deprimiran time, jer smo mi u bračnom odnosu na svjetlu čiste istine, u svrhu koju je postavio sam Bog, koji je postavio i temelj tog odnosa, a taj temelj je on sam, u svrhu prokreacije ljudske rase i obostranog sazrijevanja oni koji su privučeni jedno drugome kroz ljubav. Nas dvoje smo privučeni jedno drugome kroz ljubav, tako smo ušli u brak pod blagoslovom, ispunjavamo svrhu prokreacije, preodganje u Božje dijete i sad ide dio sazrijevanja. I to uključuje ovo. I blago njoj i svima vama što vam to netko može ukazati, jer ovi drugi tamo to ne razumiju, to vam je jasno. Ne znaju ni gdje je problem. Stoga promatrajući naklonjenoj ljubavi, ja sam vidio da ta pala priroda, a to je u svih ljudi, tako, ona ne trpi tišinu. Jer tišina znači podlaganje. Ulazak u vodstvo drugoga. Tu je uvijek problem. Žudnja za vlašću. I želi se umetnuti u sve. Otud uputa neka utihne. Da ga čuje što je rekao. Jer je ovo razumijete? Jer on u stvari ništa loše nije rekao. Uvijek je to borba za vlast. I tako je u paklu. Tako vam je u paklu. Ideš u pakao dok se toga ne oslobodiš. Možeš to uzeti kao amen. Dok se ne oslobodiš se u paklu i završit ćeš u paklu. I pakao je škola da se oslobodiš od toga. Tamo ćeš biti samo s takvima. Koji se glođu za vlast. I sad ako su oboje takvi, onda se glođuju u braku i brak im je pakao. Dakle, žena neka šuti pod navodnicima. Nisam rekao da šuti. Ako itko podržava da žene govore i da ustanu i da govore u nadahnuću i da imaju službu, to sam ja. I ako itko potiče moju ženu da govori i slušaj kad govori, to sam ja. Ali ja sad ne govorim o tome. Stoga primitivni među vama i koji slušaju, ovi koji su zaostali u razvoju, koji ne mogu razlučiti što govorim i koji imaju samo jednostranu ideju o tome što znači šuti, to je samo njihov problem. Ja sam rekao da utihne, umukne dok on govori. I to je u stvari bonton. Pa to bi te trebali učiti roditelji, baka u djetinjstvu i kasnije ljudi. Ti bi trebalo inače šuti kad neko govori. Zamisli da si sad vi ustanete i počnete pričati nešto svoje. Pa svi bi mislili da niste normalni. Ovdje to nećete, da ne, se ne osramotite, ali se malo oslobodite u braku. Znate. Ja sam primijetio da ona ovdje šuti dok ja govorim. Čak sam je pohvalio doma. Onda sam je pohvalio kad izađe govoriti, ona vrhunski govori, govori točno što je u temi, za razliku od doma. Znači ima mogućnost kad je drugi gledaju. Znate, nije li to veličanstveno? Žena, dakle, ovo su izvorne upute, tako neka vas ne smeta što tu piše Berta Dude, taj broj, onda moli za ovoga 120 eura, što god to značilo, sozo za, to nema, znači, ovo su izvorne zabilješke. Žena neka šuti ili neka umukne. Zašto koristim riječ umukne? Pa to je riječ koja se koristi kad u sinagogi dok Isus govori, čovjek ustane pod utjecajem zlog duha i počne bez veze govoriti. To nije pravi duh.
Jednostavno šute. Dokad? Dok ne čuje što je rekao. Ja sam njoj često rekao da ovo što ja govorim ne zahtijeva komentar. To isto ljudi ne razumiju. Dakle, jednostavno komentiranje, jednostavno zvuk isto ukazuje na smetnju. Nešto ne zahtijeva nikakav zvuk. Vi se morate naučiti šutjeti. U mudrim izrekama kaže, ne, mnoštvo riječi nije nikad bez grijeha. Dakle, nije stvar čak ni u odgovaranju, što nam je tema, glavna tema ovdje, neka ne proturječe, neki prevodi kažu Tita 2.9, neka ne odgovaraju. Jednostavno, nemoj odgovoriti ništa. Što ću ja sad reći, ne zahtijeva tvoj komentar. Zahtijeva tišinu da ti sjedne na srce i da danima promišljaš. Ili, sve je već rečeno, nema potrebe ništa reći. To je umijeće koje ćete uvelike unaprijediti u duhovnom životu. Ljudi su navikli jednostavno, ko što bi mi rekli u mom selu, hladiti usta. Samo bez veze mlatiš praznu slamu. To nije odlika mudrog čovjeka, da bulazniš, da blebećeš. Znači, koja je svrha toga? Nisi ti važniji ili pametniji zbog toga. S druge strane, ovako kad šutite, svi bi rekli da kužite što pričam i da ste svi na mojoj strani. Bolje vam je šutiti, bolji dojam ostavljate nego ako se dignete i govorite. Slušaj, dakle, žena neka šuti ili ti ga neka utihne dok muž govori, da ga čuje što je rekao, da razmisli o tome. Nije pohvalno za ženu to kao ona je emotivna, pa joj je jezik brži od pameti. To je pogrdno. To ne bi trebalo tako ostati. Kao meni navru emocije, da. To nije pohvalno. To je nezrelo. Neka ne odgovara, ne proturječi. To bi bilo ravno prolasku kroz Crveno more, kad žena to uspije. Znaš, oni čekaju da se more otvori. Prijatelju, to ti je more. Slušaj, i sad zagrade, ovo su izvorne zabilješke. Ima tu svega iz druge strane, znate, vidite, to su kao zabilješke. Često to nije ni proturječje, već nepotrebno komentiranje ili pak umetanje svoga, znači mijenjanje teme. Jedan od razloga zašto je to tako, daljnje zabilješke što su primanja, jest što ljudi nemaju ispred sebe isti i sveti cilj. Mi bi se kao bračni par u misiji, još pred oltarom ljubavi, na što smo se i zavjetovali, trebali uskladiti s time koji je cilj. To je predbračni ugovor, znate. Vi se sjećate neki da sam ja rekao da ja tome ozbiljno pristupam. A vi kako hoćete. I kad bi mi imali isti cilj i u odnosu na cilj odmjeravali riječi i postupke, brže bi se mi uskladili. Nije to stvar tko je od nas dvoje pametniji. Nije stvar toga tko je od nas u pravu. Evo, dajmo malo, podsjećam vas da je zbog objave ovaj seminar. I odlično nam ide. Prva tri predavanja su cijelena. I ja sam dokazao slučaj, ja sam u pravu. I naravno svjedočanstva, ali vaše promjene o tome svjedoče. I nije li to veličanstveno? I današnje svjedočanstvo, naravno, zaokružuje prvi dio, dolazi kao kruna i ulazimo kroz njega u nastavak, gdje otvaramo nove poteme. Ali je vrlo važno da se mi čujemo. Ja nisam uopće uznemiren, ja sam neuzdrmljiv. Samo je puno bolje kad smo usklađeni. Razumijete? Ja sam velik i ja mogu nagnat u bijeg 1000. Ja neću prestati njih nagnavati u bijeg, ali je bolje ako dvoje usklađeni. Ponovljeni zakon 32.30, nagnaju u bijeg 10.000.
Ima nekih od vas koji ne mogu nagnati u bijeg ni komarca, vi ste u većem problemu. Ali je to isti problem. Samo da znate. Stoga su moje namjere časne, ja sam naklonjen. I onda pozivam svi da se usklade sa mnom kroz riječ Božju i da se svi podložimo Kristu i da onda naravno budemo sretni. Ne samo u bračnom, nego i u kršćanskom, vjerničkom odnosu i u svijetu, gdje god se susretnemo s ljudima. Da li imate sliku i ton? Dakle, neka šuti dok muž govori. To je bonton. Čak i da mu ne upadne u riječ, nemoj mu upadati u misli. On to osjeti da si ukrivo. Mislim, zašto se s tim čovjekom? Koji je tvoj konačni cilj? Ne voliš ga očito? Koji je tvoj konačni cilj? Imaš ti cilj neki? Znate, ja sam za rastavu u istoj mjeri koliko sam za brak. A ja sam onako 100% za čistu istinsku bračnu ljubav. Stoga sam 100% protiv svega što je protiv te ljubavi. Znaš, ja nisam za pretvaranje, za prikaz. Ja sam za to da umiremo za ljubav. Ali ako nisi u ljubavi, mislim, na što to liči? Koji ti je plan? Je li vas Bog spojio? Onda niste ni spojeni. Što znači ako vas Bog spoji? U kakvom si ti odnosu? Koji ti je plan? Koja je tvoja vizija? Kako vidiš svoj dan? Hoćete se svađati do kraja života? Svak na svoju stranu. Jel vi kad razmišljate o tim stvarima? Na što to liči? Jel to svjedočanstvo prema onima koji su vani? Dobro, sad kad sam dobio vašu pažnju, što mi je bila i namjera, ja vas blagoslivljam u ime Isusa Krista i molim Isuse za milost za sve nas, griješnike. Smiluj nam se, Isuse. I unatoč našim mnogim pogriješkama i grijesima i nemaru i ljenosti i zloći, Isuse, daj nam, Isuse, po milosti svoju iz milostiđa Duha Svetoga kao svjetlo i snagu da možemo hodati u svjetlu Tvoje riječi, da postignemo cilj. U ime Isusovo ja vas blagoslivljam. Amen. Dobro, imamo svjedočanstvo. Ono je bilo na mailu, ali nebitno. Ovdje prisutni Martina, Ivan i Martina. Svjedočanstvo je krasno, ono je krunidbeno za cijeli prvi dio od tri dijela, pa idemo polako. Isus Lorice, dragi, pišemo ti ovo svjedočanstvo kako bi stali uz tebe i potvrdili da je ovo kojo, pa ovo neka ne proturječi, o tome govorimo, da je ovo istinit nauk. To jest da sam ja u pravu, ja dodajem, koji spašava živote. Hoće reći da ovo sami ne bi mogli shvatiti, vidjeti, a to je uistinu opasno. Referirajući se na predavanje sa seminara Neka ne proturječe u zagradama Evanđelje za žene kroz poslušnost sa naše grupe Bračno zajedništvo, dakle o tome govori. Iznimno smo sretni i blagosloveni što smo dio nečeg tako velikog i nadmoćnog. Hvala ti od srca. Ja bih rekao da ovo prikladan ulaz u temu i da su svi oni koji su prisutni shvatili o čemu se tu radi, u kojoj su milosti, pod kojim blagoslovom, u stvari hvala ti, dužni pristupi sa zahvalnošću. Ovi sami ne bi mogli. Znači, mora biti objava od ozgo. I budući da se radi objavi od ozgo, mi svi moramo utihnuti i zahvaliti Isusu, što nas je milostivo počastio sa svjetlom. Dakle, unutar mene se nešto počelo komešati nakon prvog predavanja. Ono je vrlo jako. To ste i primijetili. Imali smo dosta svjedočanstva na promjene na licu mjesta u ljudima nakon prvog predavanja. Poslušala sam ga puno puta i toliko me apsorbiralo da nisam stigla ni započeti sa slušanjem drugog. Odmah su me razotkrile te mi se urezale dvije rečenice koje si rekao tamo. Sad ide prva i druga. Ukoliko muškarac ima inicijativu koja te ne odvodi od Krista, ti se nemaš što umetati tražiti svoje i slično. I broj dva,
Ti moraš naučiti izvesti to, znači moraš naučiti kako to u praksi izvesti, da šutiš dok on govori. To je bonton, dakle, to je pristojnost. Da si u društvu, uglavnom bi šutjela dok on govori, da ne ispadneš glupa i da ti se ne smiju drugi, osim ako si baš jako ono, odnešena od strane zlih duhova, onda i tamo upadaš u riječi, onda je to već pakao na zemlji koji je išao u sjeme, rekao bi Kenneth Hagin. Znate. Ali uglavnom ćeš šutiti jer znaš da je to ispravno. Ali doma nećeš. Je li vidite problem? Ok. Dakle, moraš naučiti izvest da šutiš dok on govori, da ga čuješ, ne komentiraš, daš mu podršku i čuješ mu srce. To je kršćanstvo. Kako ti vidiš taj odnos? Jer bolje ti je ne biti u takvom odnosu. To brak nije. Brak je sveta institucija, to nije nikako sveto. Mislim, što je to, ako je to, ovo? Čemu to? Jesi ti za to? Ne. Nije to Bog spojio. Nema tu Boga. Pazi, tu sam odmah dobila sliku mnoštva situacija di bi ja, pod navodnicima iz najbolje namjere, davala sugestije, komentare, drugačije prijedloge, uglavnom pokušavala zaokrenut ili promijeniti njegovu inicijativu. Ovdje moram napomenuti da je 34. poglavlje Duhovnog sunca, prva knjiga, ima dvije knjige, riječ Božja. I da su one rečenice koje govore o žudnji za moći kod žene i kako se umeće u sve da muža skrene na svoj put, da je to jednako po meni onim moćnim stihovima Svetog pisma iz recimo Mateja 6. To je toliko moćna istina. I dobro bi učinili da to tako shvatite. Pazi. Također su mi došle slike situacija gdje bi mi on iznosio svoje srce i bio u potrebi za podrškom i razumijevanjima, ne mojim komentarima i rješenjima situacije. Točka. I sad prelazi na drugo predavanje. Ja imam još jedno svjedočanstvo. Jedna naša se javila iz tijela misije, iz grupe od Vardara do Triglava. Komentira prvo predavanje. Preslušala sam prvo predavanje od seminara Neka ne proturječe i to me jako pogodilo. Naravno, ja sam mislila da se ponašam dosta dobro u odnosu na muža. Uvijek sam svoje opravdavanja za svoje ponašanje pronalazila u tome da on mlak kršćanin i da se jednostavno ne ponaša kao glava familije i da bi ja tu trebala da se ubacim, pod navodnicima. I osmijeha onaj smajlić. E sad me nešto pogodilo. Ja ti moram reći, tamo gdje te pogodilo, tamo sam gađao. Pazi. I vidjela sam dosta svojih pogrešnih poteza. Bila sam još isto veće u molitvi kod Isusa za oproštaj. Ovdje ćemo se sad nadovezati. Kroz oba svjedočanstva spominju pokajanje i oprost. Vi se morate pokajati. Ne kukat za vašom sudbinom što se razotkriva da ste loše osobe i onda jadikovat, jer to je samo oholost, nego se pokajat. Jer bez toga nema snage za promjenu. To je grijeh. Bila sam još isto veće u molitvi kod Isusa za oproštaj. Svaki pravi kršćanin kad mu se pokaže grijeh, ide kod Isusa po oproštaj. Mislim, svi to moramo napraviti. 1 Ivanova 1.9. Niko nije izuzet od toga. I odmah sutradan se desila jedna lepa stvar. Logično. Kako to? Pa mako se grijeh. Kad se makne grijeh, samo se lepe stvari događaju. Oko našeg letnjeg odmora za kojeg smo se nešto dogovarali, ali svako na svojoj strani. I bilo je katastrofa. Pa logično. On ima svoje. Ona ima svoje, ona neće popustiti, a on ne bi treba popustiti. Jer onda ulazi u kategoriju papučara, znate već. Eto, tako meni Isus pokazuje da sam u redu ili da nisam. Odmah pozitivna stvar, neočekivana. Što to znači? Pa evo, ovdje sam bila ukrivo, pokajala sam se i odmah se nešto lepo dogodilo. I tebi će se nešto lepo dogoditi. Jeste skužili ovdje? Vraćamo se na glavno svjedočanstvo.
ovdje prisutnih naših, Ivana i Martina, ali u stvari Martina piše za njih oboje. Također su mi došle slike situacija, to smo pročitali, da bi mi on, gdje bi mi on iznosio svoje srce i bio u potrebi za podrškom i razumijevanjima, ne mojim komentarima i rješenjima situacije. Tama ja to nazivam propovijed. Kad ja nešto kažem, a ne zahtijeva komentar, nit umetanje, nego suradnju, i na to dobijem rješenje, to je propovijed. Ne dam ženi da naučava, ni da vlada nad mužem. To je naučavanje. Jel te itko pitao za nauk? To ti se samo čini da sam ja pitao za nauk. To nije zahtijevalo komentar, nije zahtijevalo propovijed, nije zahtijevalo odgajanje kao malo dijete. Značite da je žena opsjednuta kad misli da si malo dijete. Kad misli da ti je mama, to je isto opsjednuće. Znate. I ako to prihvatiš kao muž, osim što si papučar, si infantilan. Nemoš ti biti dobro i napredovati. Znači, nije odlika inteligentne žene da ne kuži razliku između muža i djeteta. Kako znamo da ne kuži razliku? Pa ponaša se isto i prema jednom i prema drugome. Dakle, to bi bilo žena neka ne naučava. Ispravlja, donosi, naravno, puno bolje rješenje i objašnjava zašto je to. To uopće nije bilo potrebno u toj situaciji. Pazi, taman uoči drugog predavanja koje me još više rasvijetlilo, nije li to veličanstveno da smo imali drugo predavanje, gdje sam ukrivo, dogodilo se više takvih manjih situacija gdje sam baš osjetila koliko mu oduzimam snage i ne doprinosim njegovom duhovnom rastu, a bio je u periodu gdje mu je trebala upravo podrška i ljubavni oslonac. Riječ Božja iz Duhovnog sunca 34. poglavlja iz prve knjige 13. odlomak kaže: mnogi bi muškarci ranije napredovali, da mnogo, mnogo ranije, ljudi ne razumiju kako dok ne vide sad njihov napredak. Što je primjer. Da mnogo, mnogo ranije do duhovne čistoće ili zrelosti, da ih njihova više tjelesna supruga nije spriječavala. Što znači više tjelesna, da je više seksualno zapaljena? Ne. Dijelo tijela je idolopoklonstvo. Idolopoklonstvo je kad ljubiš sebe više od Isusa, a ljubiš sebe više od Isusa kad mu nisi podložna. A nisi mu podložna kad nisi podložna mužu, jer to je tva služba gospodaru po Kološanima 3.18. To je idolopoklonstvo. Slušaj, taman uoči drugog predavanja, koje me još više rasvijetlo di sam ukrivo, dogodilo se više takvih manjih situacija gdje sam baš osjetila koliko mu oduzimam snage i ne doprinosim njegovom duhovnom rastu. Jer ti možeš i doprinositi, ali uglavnom ne doprinosiš takvim stavom. Što više kočiš ga i unazađuješ. A ako ti popusti, onda ga duhovno ubiješ ko bršljan stablo. Vi koji ne znate tu sliku, ote vidite negdje u šumu, kad recimo idete prema Karlovcu, obratite pažnju na desno, vidjet ćete mnoga stabla koja je bršljan ubio. Pojeo im je život. To mu je inače, bršljan je parazit. E sad, ako si žena bršljan, to ti nije na čast. Ako muž vene pored tebe, a ne cvate, to ti nije na čast. Pazi, dakle, i ne doprinosim njegovom duhovnom rastu, a bio je u periodu gdje mu je trebalo upravo podrška i ljubav i oslonac. I tako me jednu večer baš prelomilo iznutra bol kad sam osjetila što mu zapravo činim i uslijedilo je iskreno pokajanje pred Kristom. Nema vam prijelaza iz grijeha, iz zla, u dobro, u vrlinu, u život po Božoj volji bez pokajanja. Nema kao promijenit ću, sad ću napraviti drugi put dobro u sobi ko što neke pokušavaju. Ono mehanički, starozavjetno. Ne, moraš se pokajati prvo.
Pa imam jedan tekst iz Andrew Murraya na temu, pa ćemo ga tu ubaciti. Jer kaže ovako: i uslijedilo je iskreno pokajanje pred Kristom sa žudnjom da to promijenim, to bi bilo na dalmatinsku, promijenim, i postanem žena u skladu s očevom voljom i ulogom kakvu mi on namijenio. Ovako kaže Andrew Murray. Specifične stvari, govori o škola poslušnosti ili život u poslušnosti, specifične stvari u kojima zapravo nismo poslušni, specifične, Swedenborg kaže, ja se slažem, a i narod je po tom pitanju obmanut, nema vam općenitog priznavanja, ja sam palo biće, to ne koristi ničemu i ne vodi nigdje. Konkretno zlo moraš spoznat i odreći se i priznat i pokajat se i donijet odluku da više nećeš činiti i tražiti Isusa za oprost i bližnjega i onda milost snage i onda u sljedećoj prilici s tom snagom u pokajničkom srcu napraviti pravu stvar. Specifično, dakle ovo uvodimo novi element koji je vrlo važan. Moraš se pokajati. Moraš se pokajati. Ne bit uputi za žene u braku, važi za muškarce, ali ovo nije tema za muškarce. Ovo je nastavak evanđelja za žene. Ne bit uputi je bit griješnica. I to ozbiljna griješnica. Specifične stvari u kojima zapravo nismo poslušni moraju biti otkrivene, ispovjeđene, ostavljene, napuštene i predane Kristu da ih očisti. Ako to još niste napravili, mislim, što čekate? Sav trud bez toga je kao rezanje vrha stabljike korova, a ostaviš korijen, znate već da korov brzo naraste i baci nove mladice. To moraš s korijenom počupati. Tek tad, kaže Andrew Murray, može postojati nada za ulazak u put istinske poslušnosti. Pretražimo svoj život u svjetlu učenja našeg gospodara. Pa nije moj nauk, poslanica Titu. To je Pavlov nauk. Zapovjed gospodara. Pa nije to moj nauk, prva Timoteju, drugo poglavlje. Pretražimo svoj život u svjetlu učenja našeg gospodara. Neposlušnost se mora osjetiti. Oplakivat. Ti moraš zažaliti. Dok si ti ustava, vidi njega. Ti samo dublje propadaš u grijeh. Dok ti njemu tražiš mane da bi opravdala svoj grijeh, ti samo dublje propadaš u grijeh, u tamu. Sve čvršće te Satana veže. Čak i ako on u krivu, što ne kažem da nije. Što to ima veze s tvojim grijehom? Neposlušnost se mora osjetiti, oplakivati, te biti iščupana prije nego što moć pune poslušnosti može biti naša. Ovo vam važi i za zajednicu, to znate. Nema rasta iz neposlušnosti u poslušnost, kao postepeni rast. Preokret, odvajanje, odluka, kriza je potrebna. Kriza, znači mora biti drastična. Znate što znači kriza? Mora biti prelom. Mora biti dramatično. Mora biti suza, pokajanje. Amen. Nema rasta kao vremenom ću ja postepeno, polako. Ne, to ne ide tako. Može se pokajati. Nema rasta iz neposlušnosti u poslušnost. Točka. Preokret, odvajanje, odluka, krize potrebna. I to dolazi samo definitivnim uvidom u ono što nije u redu. I hvala ti Isuse na seminaru, neka ne proturječi. Jer ona je dobila definitivni uvid. Ovo je definitivni uvid. To dolazi samo definitivnim uvidom. Kojo? Pa preokret, odvajanje ili odustajanje, odluka i kriza. Definitivnim uvidom ono što nije u redu i ispovjed istog sa žaljenjem i pokajanjem. Vraćamo se na svjedočanstvo.
Ponavljam, ovo smo već čitali, ali rečenicu zadnju ponavljam. I tako me jednu večer baš prelomilo iznutra bol kad sam osjetila što mu zapravo činim. I uslijedilo je iskreno pokajanje pred Kristom sa žunjom da to promijenim i postanem žena u skladu s očevom voljom i ulogom kakvu mi je on namijenio. I s time sam ušla u stihove iz 1. Petrove 3.1 u proširenoj Bibliji koji kažu na isti način, a misli se kao što je Krist bio podložan sve do smrti, ne upola podložan. Jer kad nas poziva, ovo je vrlo važno, vrlo, vrlo važno, ovo je kršćanstvo. I što nije kršćanstvo ili put Božji je grijeh. Dakle, u 1. Petrovoj 2, pa možemo recimo 17 do 21, gdje on govori o Kristu i njegovoj žrtvi i poslušnosti i trpljenju nepravde što je milost, mi govorimo o istom Kristu o kojem gore Filipljani 2 stihovi 5 do 8. Tamo govori da u nas bude ista misao ili razmišljanje kao u Kristu. I onda kaže kako je Krist razmišljao i što je učinio. On se odrekao svoje veličine. Čak i da si veća od muža duhovno, moraš se odreći svoje veličine. I uzeti obličje sluge. I poniziti se. I biti poslušna Kristu do smrti na križu. I onda će te Krist uzvisiti. I zato kaže ženama, tako i vi žene. Misli se na to. Pa molim da zabilježite spomenutu 1. Petrovu 2. poglavlje što prethodi 1. Petrovu 3. a uopće nema poglavlja kod Pavla i uputama za žene i sa Filipijanima 2. stihove 5-8, jer kad kaže tako i vi žene, misli se da u nas bude isto razmišljanje kao Krista, koji se nije grčevito držao svoje jednakosti s Bogom, nego je sam sebe opljenio, postavši čovjek i uzevši obličje sluge i ponizio se i bio poslušan sve do smrti, smrti na križu. Naša odluka mora biti da ćemo biti poslušni sve do smrti, a ne do pola. Ovi do pola su mlačni, oni su bljutavi. Njih treba izrigati iz tijela. Jel ovo razumijete? Otkrovenje 3 stihove 15 i 16. A uglavnom su mlačni. Što znači ne želi odustati, nego želi prilagoditi nauk i želi zadržati svoju poziciju, a prikazati se boljim nego što jeste. S time na pameti sam ušla, a i drugi bi to trebali, u stihove iz 1. Petrove 3.1 u proširenoj Bibliji, koji kažu na isti način. Kad kaže na isti način, mora znam na koji način. Jer tamo govori o slugama koji trebaju biti poslušni svojim gospodarima i to ne samo dobrima, nego i zlima. A mi ovdje ne pričamo o zlim muževima. Samo nema istu ideju koji ti. A i da je gori, kaže da bi ga trebalo poslušati. Osim ako te nagoni na otpad od vjere i naravno na kršenje zapovjede. Pazi. Na isti način vi žene budite podložne svojim vlastitim muževima. Dakle, na isti način budite podložne. Na koji način? Pa ovdje si nazad u 1. Petrovu, pa ješ vidio koji način, drugo poglavlje. Nemoj traži neki drugi način. To je taj način, zato ti je objavio. Na isti način, pazi, vi žene budite podložne svojim vlastitim muževima. Zagrade, što to znači? Podređene, ne kao inferiorne, nego iz poštovanja prema odgovornostima koje su povjerene muževima i njihovoj odgovornosti prema Bogu i tako surađujući s njima. Kako surađuješ s njime? Recimo, kad ja objašnjavam Stele na njezin komentar da ona nema misiju koja, ja kažem imaš. Kao dio misije i tako surađuješ sa mnom, tako si dio misije. Ti si u istoj misiji. Nemaš ulogu koja, ali imaš istu misiju. I služiš u toj misiji ne na isti način, nego ovako, ali onda smo u istoj misiji. Nemamo mi iste upute.
Jel ovo razumijete? Ste svi umrli, što je ovo? Evo, ovi su vam svi umrli u dvorani. Ne čuje se ni muva. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse na svjetlu čiste istine. Amen. Volimo te Isuse. Jeste čuli ovo? Te u drugom stihu, to je 1 Petrova 3.2, gdje opisuje kako se treba ponašati. Morate osjećati odanost i poštovanje, cijenit ga, častit, uvažavat. Kad kaže častit, ne misli da mu kupiš burek ili platiš pivo. Nego pohvalit. A volimo te Isuse. Častit, uvažavat, nagrađivat, hrabrit ga, nagrađivat, uvažavat, hrabrit ga i jednostavno ga voljeti i uživati u njemu. Ovo sad osluškujem, hoću nešto podijeliti s vama. Volimo te Isuse. Kad smo Stella i ja krenuli, mi smo ove stihove čitali u proširenu. I ona bi u suzama u uplivu govora, ja želim biti ovakva žena. Jer vi znate da Isus to čuo? On neće njoj ništa drugo uzeti u obzir. To je norma. To sad što u međuvremenu, zato što pala prijeda izlazi kako i valje u bračnom odnosu, jer je bračni odnos mesnica za palu prirodu. Mljeveno meso se tamo. To nema veze, Isus je zapamtio taj dio. To je norma. Nemoj tražiti drugu normu. Sve drugo je grijeh. Kaže ona, ovdje prisutna Martina, sad prosvjetljena i blagoslovna kroz seminar, neka ne proturječi, ako se tako nije činilo kad je krenula. Znate, morate malo dati više povjerenja i vjere meni, kad nešto krenem, nije uvijek ugodno, ali vjerujte mi da je na izgradnju. Znači veličanstveno, baš me to oduševilo i rasvijetilo mi se kroz predavanja i ove stihove kakvo ponašanje Otac zapravo traži od mene i ono još važnije, zašto? Jer kad ljudi znaju što, a ne znaju zašto, oni su muci. A mi ovdje rješavamo i kako. Tako da imamo svo trojstvo. To mi je iskreno izmicalo dok sam samo gledala u problem i iz razumske poslušnosti ga probala otkloniti da bi bila upute. Ali nedostajala je primarna ljubav prema mužu da me pokrene uz spoznaju zašto je dobro za njega, a i mene u zagradama, da sam ja unutar te upute. Možemo reći unutar božanskog reda ljubavi, to vam puno toplije zvuče. Koliko dobro se zapravo time, koliko dobro se zapravo time čini na svim razinama. I tako Otac je naravno odmah sljedeći dan dao sve potrebne resurse te budnost i kontrolu nad krivim instinktima koji su se javljali kako bi doista mogla biti bolja. Ja sam baš osjećala da je on, jel ste vidjeli da nakon pokajanja, spoznaje pokajanja odluke, ulazak u pismo i odluke da se živi uputi, stiže odmah i paket blagoslova s neba. Možnost da se i živi u svijetu, što je jedino život u blagoslovu. I ja sam baš osjećala da je on, Isus, na djelu, a i Ivan je osjećao, koje nije dugo trebalo da osjeti razliku u mom stavu srca, koju bi komentirao u smislu, zašto si ti tako dobra prema mene? Čak jedan dan mislio da se svojim djelima iskupljen za nešto što sam napravila. A ja sam zapravo samo počela uživati u njemu, neprestano razmišljati kako da mu olakšam, ugodim i čujem srce, trudeći se pritom da dajem što manje nepotrebnih komentara i da se složim sa svakom njegovom inicijativom. Jer si mi otkrio da ni jedna od njih
da me nijedna od njih ne odvodi od Krista, a realno te inicijative često i nisu neki veliki pothvati i od života važne odluke. Ono, u smislu da moraš biti u strahu da će ti život propast ako ga podupireš. Jer to tako nekad izgleda. Slušaj, sad treće predavanje. Ja vama moram reći da sam ja u pravu. I da vam je jedini način da budete u pravu da se složite sa mnom. A ovo svjedočanstvo to dokazuje. Ono je cjelovito i zaokružuje prvi dio seminara, koji uključuje tri predavanja. Tad se jednostavno dogodila detonacija između nas. Prijatelji, mi svi trebamo tu. I čeznemo za tom detonacijom. Kao da smo počeli voljeti, kao da smo se počeli voljeti puno više. Zbog promjene mog stava, oboje smo primili veću snagu. Za koju smo saznali na trećem predavanju. Nije li veličanstveno da smo imali treće predavanje? Da se to oslobodila veća sila Duha Svetoga unutar Ivana. I to je rezultiralo time da sve dosadašnje ideje koje smo imali, a to je bračni par u misiji. Sad su bračni par u misiji. Do tad su bračni kvar u misiji, volimo te Isusa. Pazi. I to je rezultiralo time da sve dosadašnje ideje koje smo imali, a stajale su na čekanju, odjednom su se oslobodile tako što Ivan preuzeo veću inicijativu i sa većom sigurnošću počeo ulaziti u njih. On je komentirao da se moj stav na van nije puno promijenio po pitanju tih ideja, ali da je zračenje mog srca bilo skroz drugačije, što mu je i dalo veću snagu. Ono što bi volila spomenuti je da smo oboje procvjetali unutar tog procesa. Je li vama super? Ok, to su moje časne namjere. Ja vama moram reći da neki od nas izgleda da bi im dobro došlo proljeće. Znaš. Jer jedan dobar broj izgleda kao jesen u meni tuguje. I samo sanja proljeće. Holy Ghost. O, Isuse, u pomoći. Volimo te, Isuse. Volimo te, Isuse. I to je rezultiralo time da sve rezultiralo je time da sve dosadašnje ideje koje smo imali, a stajale su na čekanju, odjednom su se oslobodile tako što je Ivan preuzeo veću inicijativu i s većom sigurnošću počeo ulaziti u njih. Zašto? Jer nije sputavan, jer se ne mora boriti. Dominik je to ovako opisao. Ja idem u boj, neprijatelji su tamo, ima mač, ali štit mi je tu. Jer mi pomoćnica mi sjedi iza mene. Tu imam štit, tu mi je mač, ali sam otkriven. Lakše je u boju kad je štit tu. O, volimo te Isuse. On je komentirao da se moj stav na vani nije puno promijenio po pitanju tih ideja, ali da je zračenje mog srca bilo skroz drugačije, što mu je i dalo veću snagu. Ono što bi volila spomenuti, to vam je dalmatinski voljela, je da smo oboje procvjetali unutar tog procesa. A zanimljivo je, ovo je sad Kyrios, prvi seminar, drugo predavanje, čuvajmo drugo predavanje.
A zanimljivo je da, uistinu je zanimljivo, je da dok sam ja u tom nastojanju da mu neprestano služim, misli se na muža, pratim njegove kretnje i hrabrim ga u tome, znači hrabrim ga da tu inicijativu razvije, i hrabrim ga, zapravo osjećam nikad veću slobodu. A do sad sam imala osjećaj da ću izgubiti. Stoga je osjećala slobodu u kontroli, a to je istinsko ropstvo. Kontrola muža. Za sve dodatne informacije posjetite vašeg ljekarnika ili farmaceuta slušajući seminar Kyrios, prvi, drugo predavanje. Smatram da je isto tako važno naglasiti da smo mi par koji se stvarno jako voli i nikad ne svađate, smo generalno dobro usklađeni. Ali ipak cijelo vrijeme falila, to vam je na dalmatinski nedostajala, ova važna postavka da bi bilo kako treba. Stoga ti još jednom želimo zahvaliti od srca na ovom spasonosnom i prevažnom seminaru. Kojem? Ovom kojeg ću danas nastaviti. Četvrti dio. Koji je nama već sad veliki blagoslov za dalje, te koji će seminar, vjerujemo, spasiti još mnoge parove. Volimo te puno i grlimo te u predivnom. O, volimo te, Isuse. Amen. Amen. Evo, hvala vam na svjedočanstvu i drago mi je zbog vas. Dobro, mi smo uložili napor i vrijeme, točnije Arifa mi je uvijek pri ruci, pri čemu ću je sad blagosloviti u ime Isusovo i cijelu njezinu obitelji, sve na što položi ruke, a da je za kraljestvo Bože. Šesto poglavlje u knjizi Andrew Murraya, ova ima nekoliko prijevoda, ja koristim onaj koji piše public domain, je poslušnost rođena iz vjere. Dakle, ja sam primijetio, promatrajući svoju ženu, ali pri tome mislim zakonitosti pale prirode i u drugim područjima života, da ljudi kad dođu do problema u kojem se ogleda njihovo zlo, obično kažu ja to ne mogu. Da li ovo razumijete? Ja sam cijeli seminar održao u Splitu na temu promidžba knjižice broj 85, molitva za snagu i milost prema Filipijanima 4.13. Ja sve mogu onome koji me snaži. I ovo je vrlo važno poglavlje. Nakon pokajanja, dok smo mi još u stvari pod teretom pale prirode, mi moramo imati vjeru da mi to možemo i hoćemo onda u njemu. Volja je problem. Jer čim možemo, čim hoćemo, mi možemo. Ja sam baš jučer, baveći se sa arhanđelom Rafaelom iz pete knjige Velikog Ivanovog evanđelja, ovaj put iz prvog poglavlja, četvrti odlomak, on je tamo rekao, Rafael je rekao, when there is a will, there is a way. I to čak Šrek u Magaracu, Šreku isto govori. Stoga i magarci znaju da gdje ima volje, nađe se i načina. Stoga je vrlo važno ovo što slijedi, a to je da mi moramo živjeti od vjere. Da je bez vjere nemoguće ugoditi Bogu i Otcu. I kad žena kaže ja ne mogu biti uputi za žene, ona ne može ugoditi Bogu i Otcu. Jer to znači da se ne oslanja na njega. Da njegov duh nije aktivan u njezinom srcu. Jer novozavjetna objava, za razliku od starozavjetne gdje je to samo dano kao proročanstvo, ima jamstvo da po duhu kojega kršćan ima, zakon Boži, ljubav Božja biva upisana u srce. I mi možemo vršiti njegov uput. Stoga to je ozbiljna izjava. Ja ne mogu. Što je sa vjerom u Oca? Što je sa Duhom Svetim u srcu?
To je isto ozbiljan problem. Jel imamo sliku i to? Tu ćemo se danas nadovezati. Dakle, šesto poglavlje, poslušnost rođena iz vjere. On je uzeo Hebrejima 11.8 i to je jedan od meni dražih stihova u Svetom pismu. Vjerom posluša Abraham kad bi pozvan da izađe na mjesto koje je imao da primi u baštenu. Slušaj, zbog ovog mi je to. Izađe ne znajući kud ide. Taj dio mi se posebno, to je vjera. Vi vidite da nazovi vjernici ne žele koraka napraviti prema obećanom i zahtijevanom cilju ako sve ne vide uređeno. Ne, ti trebaš krenuti na neviđeno, objava 6.3.8.9. Tko još slijepo vjeruje moju riječ? Abraham je napustio svoj rodni kraj, roditeljsku kuću, na Božju zapovjed i obećanje, ne znajući kud ide. I tako bi svi mi trebali napustiti svoju staru prirodu, jer to je značenje, palu prirodu, i vršiti uputu, i ako u paloj prirodi, ne znaš, ti ne znaš što će se dogoditi, ti misliš najgore, jer ne znaš bolje. Ti si ko stari pas koji glođe staru kost na kojoj nema nikakvog mesa. Ali ti idi uzmi tom psu tu staru kost, on će te ugrizi, jer on jednostavno nema drugo, on mora nešto žvakat. Taj tvoj život ništa ne valja, nisi sretna, ali ne želiš pustiti jer ti je budućnost u mraku, jer mu ne vjeruješ da će te uvesti u obećanu zemlju bračne sreće. Vrlo kvalitetan ulaz u temu. O, volimo te, Isuse. Nadam se da vam neće stvoriti nervozu u želucu što ćemo mi danas i sljedeće predavanje, kako Duh bude vodio, pristupiti problemu neposlušnosti kroz problem ili rješenje vjere. Što je s vjerom? Što je sa sve mogu onome koji me snaži? Što je sa sve moguće onome koji vjeruje? Volimo te, Isus. Je li vi znate da Swedenborg komentira zlo ženske prirode, on kaže pala priroda, zlo ženske prirode ovdje važi za mušku prirodu, kad komentira Marka 11.23 duhovno, jer ta planina je oholost koju trebaš baciti u pakleno more. Samo sa zrncem vjere možeš uspjeti. Gora samoljublja iz koje žena ima žudnju za vlašću treba biti sa zrncem vjere bačeno u pakleno more. To vam je od pakla. Žudnja za vlašću je iz pakla. Što je sa zrncem vjere? Jel vidite da je to ozbiljan problem? Jel imaš Duha Svetoga? Za što te služi? Pa ljubav Božja se razlila u tvom srcu po Duhu Svetome koji te darova. Amen. Rimljanima 5.5, jel tako kaže? Što je s tim duhom? Po duhu ti je upisao svoj zakon u srce, tako da ga možeš vršiti. Abraham je vjerovao da postoji zemlja Kanaan o kojoj je Bog govorio. Vjerovao je u nju kao u obećanu zemlju, koja mu je zajamčena kao nasljedstvo. Vjerovao je da će ga Bog tamo dovesti. Pokazati mu je i dat. U toj se vjeri usudio izić, ne znajući kamo ide. Dakle, vrlo važno. Jedan od meni draži stihova Svetog pisma su Hebreji 11.8. Zbog ovog ne znajući kud ide. Vjerom Abraham posluša, ne znajući kud ide. Zar to nije objava 6.3.8.9? Tko još slijepo vjeruje? Gdje se još može naći ta vjera? U blaženom neznanju vjere pouzdao se u Boga. Slušaj ovu definiciju. U blaženom neznanju vjere pouzdao se u Boga, poslušao i primio baštinu. Obećana zemlja koja je postavljena pred nas je blagoslovljeni život poslušnosti. Kršćanstvo je život poslušnosti i u tome blagoslov. Pa cijelu knjižicu imamo na temu. Izgubljeni raj je izgubljen zbog neposlušnosti.
Nama su stvorenja postala neprijatelji kad smo mi njima postali neprijatelji, kad nam se priroda promijenila zbog pada, time neposluha, time oholosti. I povratak u to stanje, prva objava u knjižici, seminar u Splitu, Gospodari Božjeg stvaranja, objava kaže kroz poslušnost. Nemoš ti biti dobro u neposluhu. Nemoj da te Sotona obmane i da gledaš u muža i ne vidiš onda svoje zlo neposlušnost. On je možda i loš, ali sad nije seminar o tome. Čuli smo Božji poziv da izađemo i tamo boravimo. U tome nema greške. Čuli smo Kristovo obećanje da će nas dovesti onamo i dat nam zemlju u posjed. To je također jasno i sigurno. Ali želimo li da cijeli naš život i rad budu uzdignuti na razinu svete i radosne poslušnosti? Kad si ti poslušan iz straha, iz moranja, ti si rob. Zato se starozavjetni sveci nazivaju robovi. Jel ovo razumijete? Roba. A mi ne bi trebali, mi smo djeca. Mi trebamo iz ljubavi vršiti uputu. Onda nismo robovi, nego djeca. Ti biraš da ćeš biti rob ili dijete. Ti određuješ svoje stanje blaženstva. Robovima nije dobro. O, volimo te, Isuse. Ali želimo li da cijeli naš život i rad budu uzdignuti na razinu svete i radosne poslušnosti? Ako je tako, naš cilj je visok. Slušaj, do njega se može doći samo dotokom snage Duha Svetoga. Ja ću se ponovo vratiti ovome kad budem držao najavljeno predavanje, ova vrsta velikim slovima, ide samo uz post, ne ide nego uz post i molitvu. Tvrdokorna zla i poroci se mogu postom nagladati i molitvom, kao što sam vam jučer objasnio. Ne religiozna, jer vi nemate glavu i repu tome, nego kako sam vam jučer objasnio. Jer kad ti pravo postiš i moliš, Duh Sveti se oslobodi. I kad si u snazi Duha, možeš sve. Što je s Duhom Svetim? Trneš Duha Svetoga. Žalostiš Duha Svetoga. Efežanima 4.30. Zar te on nije dan ko pomoćnik? Pomoćnik u čemu? Pa da vršiš volju Božju. Do njega se, tog visokog cilja, može doći samo dotokom snage Duha Svetoga. Po vjeri koja shvaća novu viziju i posjeduje sile nebeske koje su nam osigurane u Kristu. Mi imamo u Kristu svaki blagoslov, sva sredstva milosti potrebna za uspješan zemaljski život, koji ne može biti uspješan nego kroz poslušnost riječi. Time Kristu. Govoreći o našem posvećenju, reći ću da se poslušnost rađa iz vjere i da nas vjera osposobljava da budemo poslušni Bogu. Pazite se, ja ne mogu. To je obmana. Sotona te obmanuo da sakrije tvoje ja ne želim. Govoreći o našem posvećenju, reći ću da se poslušnost rađa iz vjere i da nas vjera osposobljava da budemo poslušni Bogu. Pet jednostavnih izjava izražava raspoloženje vjerničkog srca onoga koji ulazi u dobru zemlju. Vjera. Ja to vidim. Danas ćemo samo taj proći još. Ja to želim. Ja to očekujem. Ja to prihvaćam i vjerujem Kristu za to. Pa žena je isto pravednica koji treba hodati u vjeri. Moj pravednik će živjeti od vjere. Zašto ne vjeruješ da će Krist biti uz tebe, dati snagu, omogućiti da vršiš uputu koju ti on dao? Pa to ne bi trebalo biti skroz teško. Idemo na prvi
ovaj odlomak i tu ćemo za danas završiti kad ga obradimo. Vjera to vidi, jer dosta je bitno. Dakle, da li ti vidiš sebe u pobjedi? Pa to važi i kod isciljenja. Ili se vidiš do kraja bolesnom i uzetom u krevetu? To je nemoguće. To je nemoguće. Doktori su rekli da je nemoguće. Svi moji prijatelji pokazuju da je nemoguće. Da li što je ljudima nemoguće, Bogu je moguće. Marko 10:27. Nama ljudima nije moguće. Zašto? Pa ne možemo našim snagama. Previše je palo ga. Vjera to vidi. Slušaj. U prethodnim poglavljima pokušao sam vam prikazati kartu zemlje kako bi označio točke na kojima nas Bog susreće i blagoslivlja. Ono što trebamo činiti vjerom, tiho i čvrsto, jest odgovoriti na pitanje da bi ga riješili. Postoji li doista obećana zemlja u kojoj je moguća stalna poslušnost? Jer ako ti živiš u danu u stavu, što je poraz, pa to u stvari nije moguće, pa niko nije tako, pa to je jednostavno previše. Jer ti misliš da će te ta nevjera potaknuti da pređeš njezine granice? Ne, ti si se ograničio svom nevjerom. Da li je božanska uputa za bračnu ljubav, za muško i žensko u braku, obećana zemlja? Sasvim izvjesno jest, imamo knjižicu na temu. Taj sklad svi tražimo, to je nebesko vjenčanje. Pa to je obećana zemlja, tako je bilo u prapočecima, je li tako? Je li mi to želimo? Želimo. Pa dobro, di je onda problem? Koliko stvarno želiš? Želim, ali ne toliko. Ha, znači mlačna se. Ono za izrigat se po tebe. Važi za muške. Jer želiš ili ne želiš? Je li moguće ili nije? Je li išta Bogu nemoguće? Situacija sa Sarom i Abrahamom. Postanak 18:14. Postoji li doista obećana zemlja u kojoj je moguća stalna poslušnost? Postoji. Sve dok postoji bilo kakva sumnja po ovom pitanju, neće biti moguće podići se i zaposjest zemlju. I onda imamo redovite neuspjehe i to na ništa ne liči. Razmislite o Abrahamovoj vjeri. Počivala je u Bogu, u njegovoj svemoći i njegovoj vjernosti. Pa to je bila prilično nemoguća situacija. Volimo te, Isus. Osluškajem da li ću nešto podijeliti s vama. O, volimo te, Isuse, i hvala tebi, Isuse. Stavio sam pored vas Božja obećanja. Evo i drugoga. Dat ću vam novo srce. I novi duh metnut ću u vas. Ovo je novi zavjet, iako je proročanstvo Ezikijel 36, stihovi 26, 27, to je stari zavjet. Ali on u starom zavjetu nije njima dao duha. To je proročanstvo za novi zavjet, to jest proročanstvo za njih nakon što Isus dođe, žrtvuje se, ide na nebo i izlije duha. Vrlo važno. Stavio sam pred vas Božje obećanje, evo i drugoga. Dat ću vam novo srce i novi duh metnut ću u vas. Izvadit ću kameno srce iz vašeg mesa i dat vam srca od mesa. Kad ti ne živiš po duhu, nego po paloj prirodi, ti si kameno srce. Po definiciji. Svoj ću duh staviti u vas i učinit ću da hodite po mojim zakonima i držat ćete moje zakone i vršiti. Kako? Pa po duhu. Kako se duh aktivira? Pa po vjeri. Amen. Ovdje imamo iz ranijeg pogleda, na temu sam izvadio nešto. Vrlo, vrlo važno. To je prethodno peto poglavlje. Tražite li temelj te vjere, u Božjoj riječi? U što vjeruješ? Hoćeš reći da on koji je obećao neće izvršiti?
da ti je dao uputu koju ti je nemoguće ispuniti. Pa moraš stati i razmisliti o svojoj vjeri. Zar nije onda bračna situacija razotkrivajuća i prava prilika za nas da se pravo spoznamo i oslobodimo mnogih zabluda i pravo se promijenimo? Jer rekli bi Slovenci, bez bračne ljubavi bi ljudi živjeli u zablude. Dolazi bili u crkvu, neki bi imali rezultate i mislili bi da su super. I onda kad dođe onaj dan, ja vas ne poznajem. Volimo te, jer nisi vršio njegovu volju. Matej 7:21-23. Slušaj, ovo je vrlo važno. Ovo je baš ono vrlo važno. Znači, imamo pet izjava, danas ćemo samo prvu. Vjera to vidi. Jel ti to vidiš? Znači, ako ne vidiš, ne vidiš sebe i svoj bračni odnos kako on vidi kroz riječ. Hoćeš ti onda primiti isceljenje kad ti je dijete bolest? S tom vjerom? Pa nećeš. S kom vjerom? Pa nemaš vjere. Aha, kao vjeruješ da je isceljenje, ne vjeruješ mu za brak. Lažljivica. Tražite li temelj te vjere u Božju riječ? Ne, nego u čemu? U promjeni vremena. Danas je južina. Onda neću biti poslušna muža. Ima mengu. Ja sam baš čitao Sveto pismo da vidim da li spominje negdje u Novom Zavjetu gdje su bračne upute da ne važe upute dok žena ima mengu. Ili dok je u PMS-u. Nisam našao. Ja sam zaključio da bi Isus stavio tu uputu, jer to je baš jako važna uputa, da je to istina. Stoga se primjedba odbija. Tražite li temelj vaše apsolutne poslušnosti u Božoj riječi? Nalazi se u Božjem novom savezu obećanje da će napisati zakone, upisati ih, urezati u naše srcima. I on stavlja pobožan strah u naša srca, tako da nećemo odstupiti od njega, velikim slovom, Krista. Najveći nedostatak starog saveza ili tebe pod novim savezom koji živiš kao starozavjetni pravednici, a to je upute na van. U živoj muci, ono, znaš. U živom, ono robovanju. Moram danas biti poslušna mužu. Taj dan je danas. A ono dimi iz uši, ono, znaš, ono, njemu nije dobro čim je vidi, a ona ono upute. Volim te. To je starozavjetna muka. Amen. Najveći nedostatak starog saveza je da je zahtijevao poslušnost, ali nije dao moć. Zbog toga, ali nije dao moć zbog toga. Novo srce uživa u Božjem zakonu. Ono je voljno i sposobno ga poslušati. Božje obećanje je stvar vjere. Pa kao i svako drugo obećanje. Ako ne vjerujete, ne možete ga prisvojiti ili primijeniti. Jer prisvojiti dolazi nakon primijeniti. Ili mislite da vam je dao upute jer vam želi nauditi. Je li Božji zakon urezan na tvoje najdublje biće? Govorite u vjeri riječi Davida i Krista. Psalam 48. stih. Oduševljen sam, čini tvoju volju, o moj Bože, i tvoj zakon i u mome srcu. Vjera u to će vas uvjeriti da je poslušnost moguća. Takva vjera pomoći će vam da uđete u život istinske poslušnosti. To sam uzeo iz drugog dijela, jer mi se čini bitno da ovo razumijem. Dakle, dao nam je sva sredstva milosti da možemo vršiti njegove upute, a upute nas uvode u nebo, u život kojeg je on pripremio, mjesto koje nam je pripravio, u slavi gdje je on ovdje u bračnoj ljubavi.
Žene bježe od tih uputa, ko što bi u narodu rekli, ko vrag od tamjana, ko da im on hoće naudit. Pite za zabrinuce. Još dodaje to riječi vezano za zakon u srcu, Ezekiel 37.14. Ja, Gospoda, rekoh i izvršit ću. Pa ko on već rekao? Pa on će ti pomoći da se to dogodi. On se obavezuje omogućiti vam poslušnost. Preko Krista i Duha Svetoga, on je napravio najdivniju pripremu za ispunjenje njegovih planova i nakana u nama. Kako? Pa dokinuo grijeh i dao Duha Svetoga. Pokazao nam primjer, objavio svoju volju. Ako učinite ono što je Abraham učinio, usredotočit ćete svoje srce na Boga, ne na muža. Abraham je bio jak u vjeri. Sad primjer Abrahama koji čitamo Rimljanima 4.17-21. Bio je jak u vjeri, dajući slavu Bogu, potpuno uvjeren da on mogao izvršiti ono što je obećao. Pa ako ti je dao obećanje, on zna koliko si slab, dao ti je i pomoć. Biće uz tebe pomoćnik Duh Sveti. U čemu ti pomaže Duh Sveti? Da pjevaš pjesmice. Pa tu ti treba pomoć. Tu si slab. Božja svemoć bila je Abrahamovo sidro. Neka bude i vaša. Pogledajte sva obećanja koja Božja riječ daje o čistom srcu, srcu besprijekornom u svetosti, o životu u pravednosti, o hodu svim zapovjedima Gospodnjim, njemu ugodnima, o Božjem djelovanju u nama, da želimo i učinimo na njegovo zadovoljstvo. Koliko toga ima? Jel bi on to rekao, a da mi to ne možemo izvršiti? Ovo je jako ozbiljna izjava. Možeš, nasuprot, ja to ne mogu. Što će ti se dogoditi ako to ostane u tebi i ti se predaš tome? Hoće to biti isto, umanjit se ili će rast? Od koga je to što ti to ne možeš promijeniti? Je li to u tebi oplemenjuje tvoje srce ili ga truje? Pa nije to samo ja to ne mogu i to je to. Što ćeš ti s tim? U jednostavnoj finale, zadnje dvije rečenice, u jednostavnoj vjeri objavite. Bog to kaže, njegova moć to može. Neka vas ova sigurnost obuzme. Dvije točke. Život poslušnosti pune je moguć. Vjera može vidjeti ono nevidljivo i nemoguće. Vjera može vidjeti ono nevidljivo i nemoguće. Gledajte u viziju dok vam srce ne kaže. To mora biti istina. Koju viziju? Pa Sveto pismo, njegova vizija ona. Ti je sigurno nemaš do Svetog pisma. Gledaj tu viziju dok ti srce ne kaže. To mora biti istina. Istina je. Postoji obećani život koji do sad nisam poznavao. Istina je. Zato se zove riječ Božja istina. To je prava vizija, ne naša. Gledaj dok ne dobiješ viziju i reci istina je. To je prava stvar. On želi za mene samo najbolje. Ja to želim, ja to hoću i ja to mogu. Uz Božju pomoć. Amen. Amen. Amen.